veliki pozdrav pčelarkama i pčelarima širom svijeta. Evo, danas ja želim da krenem sa jednim novim serijalom mojih videoklipova, a to je moj način borbe protiv varroje. U tom serijalu ja želim da vam predstavim sve načine na koje ja radim, to jest na koji ja se borim protiv varroje. A jedan od prvih načina jeste ram građevnjak kojeg ja dodajem na početku voćne paše, to jeste već za vrijeme cvjetanja divlje trešnje. Evo, prošlo je tačno 3 nedjelje otkako sam ja dodao ovaj ram građevnjak ovoj pčelinoj zajednici na izgradnju. Danas ćemo vidjeti kako taj ram građevnjak izgleda. Evo, on izgleda ovako. Znači, sa jedne strane i sa druge strane ovaj ram građevnjak je kompletno poklopljen. Pogledajte i sa ove strane. Znači, on je kompletno poklopljen i on je sada idealan da se izvadi i sječe i da se na njegovo mjesto postavi drugi ram građevnjak kojeg će pčele izgraditi, a matica ponovo zaleći i isjeći. Evo, ovako ja ću prvo satresti pčele. Sa njega osloboditi ga malo četkom. Skinuti te pčelice. Evo, ovo je stvarno idealno poklopljen ram građevnjak, dobra klopka za varovu. To bi bilo to. Evo ga, on sad izgleda ovako. Ima malo tu i nektara nešto u njemu. Na njegovo mjesto ja ću sada postaviti prazan drugi ram građenja gdje ga pčele grade. I ponovo ću vratiti sve ove okvire kao što su i prije bili. Ovdje ima malo i satnih osnova, pošto sam ja uređivao ovo plodište na jedan način koji sam predstavio mojim prijateljima. Evo, ovako tu ide satna osnova. I to bi bilo to. Što znači da je prošlo 21 dan od kako sam ja dodao ovaj ram građevnjak i na to treba obratiti pažnju. 20 do 22 dana od dodavanja rama građevnjaka, ram građevnjak se vadi i sijeca i postavlja se drugi ili isti ram građevnjak. Evo me sada kod druge košnice. Kod ove košnice ja sam isto dodao ram građevnjak prije 3 nedjelje, isto kao i kod onih prve. Inače, treba to praktikovati da pčelar kada dodaje ram građevnjak, dodaje ga istovremeno svim pčelinjim zajednicama za jedan dan na kompletnom pčelinjaku, kako bi mogao lakše voditi evidenciju kad je dodao ram građevnjak i kad ga treba isjecati. Evo, ovako ja ću sada pogledati kako su pčele uradile ovaj ram građevnjak i kako ga je matica zalegla. Evo, možete to pogledati. To izgleda ovako.
Evo, sa ove druge strane. Znači, ovaj ćemo ran satresti čele sa njega. Na njegovo ćemo mjesto dodati drugi ran tražena da ga pčele gra. Evo još jedan put. Znači, ovaj ram građevnjak treba ovako da izgleda lijepo poklopljen da bi bio što efikasniji. To znači da nam slava roa bude zarobljena unutar ovoga trutovskog legla koje se sada nalazi na ovome ramu. Ovo ćemo odstraniti. Drugi ram građevnjak dodat ćemo na njegovo mjesto. I kod košnice, kod ove košnice, znači, ponovo ćemo vršiti sjecanje 3 nedjelje od današnjeg dana. Kao i u svemu, tako i kod rama građevnjaka pčelari se razilaze po mnogim pitanjima. Jedni ga smatraju kao dobrim sredstvom u borbi protiv varoje, drugi ga pak smatraju dodatnim stresom i opterećenjem za pčele. Ono što ja radim i kako radim, ja to prenosim i objašnjavam svojim prijateljima, pčelarima. Oni koji to žele da rade, to mogu da urade, oni koji ne žele, neka to ne rade. Ja vam mogu reći da nije dovoljno se boriti samo antivaroznim sredstvima protiv varoje, nego je bitno poduzeti razne korake u borbi protiv te varoje kako bi se smanjila njena reprodukcija. Sam razvoj varoje 2,5 puta je brži nego razvoj pčele radilice i onda možemo zamisliti ukoliko sad u ovome ovdje trutovskom saču imamo 300 varoje za 2 ili 3 mjeseca, tamo negdje pod kraj jula mjeseca, kakve nam sve probleme može napraviti ta varoa. U julu mjesecu već dolazi, krajem jula već dolazi do smjene kratko živeće i dugo živeće pčele i tada mogu nastati znatna oštećenja na dugo živjećoj pčeli koja se manifestuju kroz pomor pčela tokom zime, slabo izimljavanje i slab proljetni razvoj u narednoj godini. Kao što sam to napomenuo, znači, bitno je usporiti razvoj varoje u ovim mjesecima, u maju, junu i julu mjesecu. Naravno da pčele neće graditi ramove građevnjake posle,
ali će ih sigurno graditi u aprilu i maju. I to je idealna klopka za hvatanje varoje i sprečavanje njene ekspanzije, kao što sam rekao, u julu i augustu mjesecu. To bi bilo to što se tiče ovoga moga rada. Ja ću vam se obratiti posle sa antivaroznim preparatima sa kojim ja radim i borim se protiv varoje, a to je tamo negdje krajem jula mjeseca, kada se završi kod mene zadnji medobranje. Ja tada počinjem sa organskim kiselinama da tretiram pčele sa mravljom i oksalnom kiselinom, tako da ćete imati priliku da vidite i taj dio tretmana varoje. Pa svi oni pčelari koji žele da me prate, neka me prate na mom YouTube kanalu, u raznim Facebook grupama gdje ja objavljujem, i želim da vam kažem da svi trebate da se prijavite, svi pčelari koji žele ozbiljnije da se bave pčelarstvom, da se prijave u neku od Facebook grupa i da ih prate. Tamo imate izvrsnih pčelara, dobrih poznavaoca pčelarstva, tako da svi možemo naučiti jedni od drugih, a to nam je jako bitno u ovome vremenu. Trebamo se baviti modernim načinom pčelarstva i tako dalje. Ja vas za ovaj puta pozdravljam, želim vam sve najbolje, vidimo se u ovome serijalu kod jednog od sljedećih načina tretiranja pčela protiv varoje. Hvala vam, dragi prijatelji, sve najbolje, prijatno, čao, čao.